Dobar dan, poštovani gledatelji Max Sporta, lijep vam pozdrav, dobrodošli u Opatiju, dobrodošli na košarkaško druženje u programu Max Sporta. Pred nama je prijateljska utakmica između reprezentacije Hrvatske i Poljske, jedan ogled koji će i jednima i drugima biti priprema za kvalifikacije za olimpijske igre koje nam slijede od 2. do 7. srpnja. Kako kome Hrvatskoj u Pireju, Poljaci će biti u Španjolskoj, boriti se za to jedno mjesto koje vodi na olimpijske igre svakog tih turnira sa domaćinima Španjolcima. Hrvatska s druge strane u oči teških izazova ogleda i protiv Slovenaca, i Grka, i Novih Zelanđana i svih ostalih. Ovdje u Opatiji brusi formulu, Josip Sesar traži dobitnu formulu, bira igrače za koje vjeruje da bi mogli donijeti to još jedno sjajno košarkaško ljeto. A za današnju utakmicu odabrao je ove igrače: Jelin Smith, Borna Kapusta, Filip Krušlin, Mario Hezonja, Dario Šarić, Ivan Braneš, Krešimir Radovčić, Branko Branković, Mateo Drežnjak i tako dalje, i tako dalje. Zaključno sa Ivicom Zupcem, koji bi trebao biti jedna od važnijih snaga hrvatske reprezentacije. Naravno, i u ovoj akciji, kao i u svim dosadašnjima, Josip Sesar već 2 tjedna ima na okupu sve ove svoje igrače. I danas ćemo vidjeti prvi put što oni točno mogu. Puta, Balcerovski, Sokolovski, Slotr, Miličić, Mazurčak, Ponitka, Đeva, Bogucki, Mihalak, Žolnjerević i Nizijol. Izbor su Igora Miličića, čovjeka iz Slavonskog Broda, čovjeka koji se proslavio 2022. na Eurobasketu, na kojem je sa Poljskom ušao u polufinale i zaista stavio svoje ime i definitivno na trenersku mapu Europe, trenutačno u talijanskom Napoliju. Čovjek koji je još od 1999. godine, odnosno u Poljskoj, i gradi taj svoj put kroz poljsku košarku. Vidjeli smo i sudačku trojku, domaći suci naravno, koji će danas još malo skupiti iskustva, još malo se održati u formi, a vidimo i Jasmina Repešu, za kojeg posljednje vijesti govore kako odlazi ponovno u klubsku košarku, odnosno vraća se trenerskom poslu nakon što je nekih otprilike godinu dana bio na poziciji sportskog direktora Hrvatskog košarkaškog saveza. Repeša odlazi ponovno prema Italiji, gdje bi trebao voditi jedan klub koji je novi u prvoj talijanskoj ligi, a Aco Petrović će s druge strane biti na klubi Brazila za 2 dana protiv Hrvatske. Evo nam i Veljka Mršića, cijela serija bivših izbornika ovdje došli uživo vidjeti iz prve ruke, provjeriti što to radi njihov nasljednik Josip Sesar sa svojim igračima, sa svojom momčadi koja djeluje dobro, djeluje raznovrsno, djeluje spremno u ovim trenucima, barem prema svim podacima koji su dostupni. Evo, tjedan dana prije nego što će se otići prema Pireju, prema tom turniru na kojem će Hrvatsku čekati izuzetno težak posao, naravno. Ali tako je sa svim tim turnirima koji su onako zaista zahtjevni i jako puno država, reprezentacija sanja odlazak prema Parizu na olimpijske igre, uključenje u taj olimpijski turnir, međutim mjesto je jako malo i svake od tih skupina pojedna će reprezentacija otići na olimpijske igre. Mi naravno vjerujemo i dalje da će ovo ljeto biti prilike onako kako je bilo i prošlo, kada je Hrvatska onaj prvi krug prošla onim turnirom u Turskoj. Ovoga puta naravno još teže, još zahtjevnije, međutim zašto ne vjerovati da Hrvatska može odraditi posao ovoga ljeta, također počevši od ove utakmice u dvorani Marino Cvetković u Opatiji, gdje se Hrvatska i priprema za sve što čeka našu reprezentaciju u razdoblju pred nama. Dakle, pravi domaći teren u svakom smislu. A trenutak je došao i da se posvetimo samoj utakmici, odnosno da vidimo u kojim je to petorkama istrčala jedna, odnosno druga ekipa. Danas u hrvatskom sastavu nema Antonija Jordana, nema ni Borisa Tišmet, i to je odluka izbornika Sesara, međutim nema ni Gorana Filipovića, kojeg muči jedna lakša ozljeda, pa je ovih 12 igrača na raspolaganju. Možemo reći da je, ako se to može tako konstatirati, da je Krešimir Radovčić popunio tu poziciju koju je u nekom zamišljenom scenariju trebao popunjavati Goran Filipović. Utakmicu će početi u svakom slučaju Borna Kapusta na poziciji playmakera, pa onda Jelin Smith, Mario Hezonja, zatim Dario Šarić i Ivica Zubac. Jasno, s druge strane kod Poljaka vidimo
Mateuša Ponitku, vidjeli smo i Eđa Slotera, imamo i Igora Milićića koji je odigrao jako dobru utakmicu prije nekoliko dana u petak u porazu od Grčke. 13 košova, 12 skokova za sina izbornika Milićića, tu je Mihal Sokolovski i tu je naravno Aleksandar Balcirovski, košarkaš Panathinaikosa s kojim će posla imati Ivica Zubac, dobiti ih nebodera pod jednim, odnosno drugim obručem. Prvi napad je poljski. Sokolovski je pronašao prostor za šut. Ivica Zubac uzeo prvi skok, preda odmah do Marija Hezanje. Ide prvi hrvatski napad. Odmah je najavio otvoreno Josip Sesar da neće se ovdje baš sve pokazati, neće se ovdje baš sve vidjeti. Međutim, dobar dio hrvatskog repertoara kojim raspolaže Sesarov momčad u ovom trenutku trebali bismo vidjeti danas. Rezultat naravno nije primaran, primarno je pripremiti se za ono što čeka Hrvatsku u onim pravim ozbiljnim izazovima, ali naravno da se samopouzdanje najbolje gradi pobjedama. Ide pokušaj Balcerovskog, pokušaj koji je i ušao. Prvi poeni na utakmici za Aleksandra Balcerovskog, 20-godišnjaka visokog 219 cm. Može li Zubac preko njega uzvratiti istom mjerom? Ne samo da može, nego i hoće. Ivica Zubac ubacio prve hrvatske poene danas. Nakon minutu i 15 sekundi košak je u opati AJ Slaughter. Već 9 godina je košarkaškom smislu Poljak. Važna uloga. Pokušaj za tri. Igor Miličić. Iscurila je ta lopta. Dočekao je u svoje ruke Jelin Smith. Pa Hezonja spušta za Šarića. Na njemu je upravo Miličić. Šarić pronalazi Zubca. Pronalazi prostor da dođe do te lopte. Miličić sjajno blokirao Darija Šarića, hrvatskog kapetana koji je, čini se, ovom prilikom i posljednji igrao loptom. Gledamo još jednom tu situaciju. Dobro prošla blokada, odnosno dobro prošao dribling, pa došla blokada Miličića i lopta od Šarićeve glave završila u autu, pa će u napad krenuti ponovno Poljska. Ponitka se oslobodio, vidio je to dobro Sokolovski, ali ispala lopta iz ruku, nije uspio iskontrolirati. 30-godišnji Mateuš Ponitka, suigrač Jelina Smitha iz Partizana ove sezone. Šarić prema Hezonji. Onda Ivica Zubac, još jednom ide 1 na 1. I evo nam prvog prekršaja. Prva osobna pogreška je za Aleksandra Balcerovskog. Po jedan ubačaj sa svake strane na ovom samom otvaranju. Novi hrvatski napad. Ovo pogrešno dodavanje, odnosno ukradena lopta Poljaka. Slotter je ovo iz dotrčavanja opalio i pogodio. AJ Slotter, prvi njegovi poeni danas. I prvo vodstvo Poljaka od plus 3. Naravno, u ranoj smo fazi, izuzetno ranoj fazi. Samo je otvaranje, ni 3 minute još nismo vidjeli ovdje u Opati. A vidjeli smo već nekoliko pogrešaka, nekoliko pogrešnih dodavanja, izgubljenih lopti i brzo poteznih pokušaja za tri. Što se Poljaka tiče, ne libe se opaliti Poljaci ni u jednom trenutku, pa tako i Sokolovski sada pokušao. A Borna Kapusta spustio za Šarića koji je izborio novi prekršaj ovoga puta Eđa Slotera. AJ Slotera, prva osobna pogreška, first foul. Evo nam i Dina Repeše, novog trenera CDVite junior. Evo nam i Hezonje sa pokušajem za dva, pokušajem koji nije ušao. Vrte Poljaci preko Ponitke. Ponitka traži rješenje. Može li ga pronaći? Balcerovski to preuzeo. Pa će Ponitka još jednom opaliti za tri. Hrvatska dobro to gradi. Ide brza kontra, ide zakucavanje Marija Hezonje. Prvi njegovi poeni, prvi poeni za igrača Real Madrida koji će to i ostati i dalje. Unatoč brojnim nagađanjima, što će biti sa nastavkom njegove karijere. Unatoč nekim napisima kako je već sve dogovorio sa Panathinaikosom, pa onda i sa Barcelonom, odlučio ostati Hezonja u Real Madridu.
sa svojih 29 godina potpisao navodno petogodišnji ugovor, što bi trebalo značiti da se neće tako skoro Hezonja vraćati u NBA ligu, ako uopće i hoće. Miličić je u kutu, u dobroj poziciji, na šutu za tri, još jednom promašaj. Što se Poljaka tiče, Smith ne može progurati to do Šarića. Znači Hrvatska i malo više od 14 sekundi za ovaj napad. Kapusta to izvodi prema Smithu, dolazi po loptu Hezonja. Visoko izašao na blok Zubac, Šarić, Šarić je pogodio prvu svoju tricu, prvu hrvatsku tricu danas. Onaj prvi njegov pokušaj nije ispao uspješan, čak da pače. Ovaj drugi ušao bez problema, Dario Šarić trenutačno bez kluba, bez ugovora. Sve informacije govore da će ostati dalje u NBA ligi, svakako gdje točno, jer ćemo doznati. Osobna pogreška ovdje, je li baš Šariću? Njegova prva osobna pogreška, prva osobna pogreška za Hrvatsku. Dobro se postavio Balcerovski. Nije imao drugog rješenja Šarića, mijenjat će izbornik Igor Miličić sa brojem 8. Učit će Andrej Mazurčak. A Balcerovski mirno to pogađa. Andrij Mazurčak, igrač poljskog King Szczecina. Još jednom precizan Balcerovski. Četiri njegova poena od ovih sedam poljskih. Svakako velika snaga poljske reprezentacije. Ušao nam je i Aleksandar Dževa sa brojem 11. Puno rotacija već nakon manje od polovice prve četvrtine za Igora Miličića. Hrvatska i dalje u identičnoj petorci sa ovim ljudima koji su i počeli utakmicu. Šarić traži Smitha. Nije ovo idealna pozicija za Jelena Smitha, koji je predugo i čekao, malo nije primijetio sat. Istekao napad, ništa neće biti od ovog pokušaja realizacije Hrvatske. Ostajemo na ovih 7-7 nakon nešto više od 5 minuta, košak je u Opatiji. Mazurčak i onda na ponitki prekršaj, ali tamo Jelena Smitha, čini se da je upravo on taj. Prva osobna pogreška za njega, druga za Hrvatsku. Četvrta ukupno na utakmici, budući da su i Poljaci do sada napravili dvije osobne pogreške. Dževa popronalazi u sredini. No, se ponitku. Nije to prošlo, Zubac vidi Smitha, Smith vidi Zubca. Zubac ne može ovo staviti, ne može provući kroz mrežicu, ništa od svega, je na kraju druga osobna pogreška za Jelena Smitha. Hoće li to značiti i prvu promjenu u hrvatskoj petorci? Moglo bi to tako biti. A ime igrača koji je upravo ušao u igru, mogli bi nam dosta toga reći i o rotacijama, odnosno o planovima Josipa Sesara, Filip Krušlin, 35-godišnji povratnik u reprezentaciju. Kao prva sljedeća opcija na tim vanjskim pozicijama. To je uloga koju je prošlog ljeta imao Roko Badžim. Nažalost, Badžima nema ove sezone, nema ovog ljeta zbog ozljede. Jednako kao što nema, nažalost, ni Bojana Bogdanovića, koji je navodno imao volju priključiti se i ovog ljeta, biti dio ove priče. Nažalost, zbog ozljede ruke, Bojan je morao otkazati, odnosno morao je zahvaliti izborniku Sesaru na pozivu, na interesu. Nedostaje tu naravno još nekoliko igrača, onih koji su svojevoljno odustali. Ne zbog ozljede, nego zbog nekih drugih razloga, međutim o njima ni Sesar nije želio previše govoriti, pa nećemo ni mi možda trošiti previše vremena na njih. Prekršaj umeđu vremenu za Mazurčaka.
Šarić pokušava ovdje nešto kreirati sam, ništa od toga neće biti, a ovdje će biti prekršaja, ali u napadu ili za Kapustu. Čini se da ipak za Bornu Kapustu. Prva osobna pogreška novog igrača Splita. I sada je poravnato i u toj kategoriji osobnih pogrešaka također, kao što i po pitanju rezultata. 7-7 nakon 4 minute, odnosno nakon 6 minuta i 9 sekundi odigranih u dvorani u Opatiji. Ne može se to nazvati posebno raskošnom košarkom, ali treba naravno uzeti u obzir da su pripreme u tijeku, da osvježenje tek slijedi, da se radi izuzetno naporno. I da su možda malo i ruke tvrde, noge teške. Ponička za Kolovskog, pa sav prostor ovoga svijeta za Aleksandra Đevu. Prvi njegovi poeni. I novo vodstvo Poljaka u ovoj utakmici za sada malih brojeva. Sokolovski je tamo odgurnuo Šarića. Sada su Poljaci iskoristili bonus. Tri poena Darija Šarića, dva Marija Hezanje, dva Ivice Zupca. Na ovom malom uzorku možemo vidjeti kako bi to otprilike trebalo izgledati, jer to su tri glavna hrvatska košarkaša. Vođe ove momčadi zajedno sa Jelinom Smithom. A pripremno se promjena i na poziciji playmakera. Krešo Radovčić je tamo spreman za ulazak, a spreman za šut. Za tricu je Aleksandar Balcerovski, koji je pogodio izvan linije 6.75, koji je odveo Poljsku sada na već ozbiljnu prednost i prisilio Josipa Sesara da pozove minutu predaha, da se pokuša dogovoriti sa svojim igračima kako dalje, kako se nositi sa ovim vrlo neugodnim protivnikom, sa momčadi koja bi mogla biti i još jača kada se priključi Jeremy Sohan. Vidjeli ste ga malo prije na poljskoj klupi, tamo puti mladić poljskih korijena, koji je danas igrač San Antonio Spursa, tih budućih zvijezda, kažu analitičari u NBA ligi. I igrač koji se odlučio pomoći Poljskoj već od ovog ljeta. Problemi su sa gležnjom tu, zbog toga nema Sohana danas. Manje su važni ti poljski problemi. Evo problema, sasvim sigurno ima i Ilbonik Sesar. Rekli smo već nekoliko otkazivanja. Što prisilni, što svojevoljni. Tek od treninga u utorak reprezentacija je kompletna. Posljedno se priključio Danko Branković. Dan prije njega i naša četvorka ključnih igrača. Jelci plus Hezonja i Smith. Radi se naporno, radi se jednom dnevno. I teretana i jedan dugotrajni i gotovo trosatni košarkaški trening svakoga dana. To je model koji je odabrao Josip Sesar još prošle godine, prošlog ljeta. Na njega su igrači vrlo dobro, vrlo pozitivno reagirali i zadržao je naravno takav model Sesar i ovoga ljeta. Nadamo se da će donijeti jednake rezultate, da će Hrvatska triumfalno završiti i ovo svoje reprezentativno ljeto. Radovčić je u igri, Zubac je s loptom u rukama, Hezonja će sudu paliti za tri, pogodio Hezonja drugu hrvatsku tricu. Dobar odgovor nakon timeouta. Uoči same završnice četvrtine u kojoj nismo vidjeli baš neku raskošnu, razigranu ili pršavu košarku. Ali vidjeli smo da se pristupa cijeloj ovoj priči vrlo ozbiljno, da se igra vrlo aktivno. Sada i Ivica Zubac pokazao da je posebno angažiran u obrani. Krušlin ima vremena, prostora da se namjesti, ali ne može pogoditi Filip Krušlin ovaj šut. Mogla je Hrvatska preći u vodstvo s ovom otvorenom tricom. Novi igrač francuskog Strasbura, dojučerašnji Dinamo Sasarija. Filip Krušlin nije uspio to zabiti. A neće uspjeti zabiti ni Balcerovski, koji će dobiti dva slobodna bacanja
Ivici Zupcu. Čini se podijeljena ta osobna pogreška ili ipak u pitanju. Šarićeva je osobna pogreška. Šarić će i napustiti parket u ovim trenucima. Dario Drežnjak iza njega prvi put danas. Već je na 9 poena Aleksandar Balcerovski. Sjajan ulazak u utakmicu, 9 od poljskih 14 ukupno. I jedan manje od kompletne hrvatske reprezentacije ovim trenucima na ulazku u posljednje dvije minute prve četvrtine. Hezonja će povesti novi hrvatski napad. Hezonja za Zupca, Zubac iz okreta, može ipak to zabiti Zubac lijevom rukom od table. Pokraj Adriana Boguckog, novog igrača u visokoj liniji Poljske, igrača sa brojem 15 koji upravo ima loptu u rukama, onda Mazurčak. Dževa, ponovno Mazurčak, u bloku je Bogucki, ali malo je preagresivan u tom bloku, prečvrst. Će to osobna pogreška u napadu za Boguckog i ovaj napad za Hrvatsku. Spremaju se i nove promjene. Ivan Vraneš, prvi put danas, igrač litavskog Juventusa. Nekada i u Šibenci, pa i u Gorici. Gdje je prvi put i surađivao sa Josipom Sesarom, Ivan Vraneš. Ponovno se spojili u reprezentaciji u kojoj je ponovno i Krešo Radočić. Hezonja, odmah će Hezonja opaliti. Ovoga puta ništa od toga. Miličić lovi. Mikal Mihalak nije pronašao rješenje, pa je morao to vratiti. Novi pokušaj prodora ovoga puta, puno uspješniji. Šemislav Žolnjerović. Došao do svojih prvih poena. Ono su Poljaci na plus 4. 40 sekundi je do kraja prve dionice. Će ovo novi prekršaj. Će to i slobodna bacanja za Hrvatsku. Mazurčak napravio drugu svoju osobnu pogrešku. A Krešo Radočić će slati na crtu za slobodna bacanja. Ova puta precizan Radovčić, kapetan Cibone. Veliko je pitanje hoće li to biti i dalje. Ali i to su brige koje će brinuti Radovčić nakon što završi ova cijela priča sa reprezentacijom. Poljaci su u napadu, Mazurčak za Miličića. Deva traži rješenje, pronalazi ga sa Mihalakom, još jedno Mihalak hrabra na koš, odlazi do kraja Mihalak. Opasni sada i u prodoru Poljaci. Otvorili su sa nekoliko vezanih šuteva. Hezonja ide u svoj prolaznik, Hezonja će ovo ubaciti, dobiti još i dodatno slobodno bacanje na nepune 4 sekunde prije isteka vremena u prvoj četvrtini. Sedmi je to koš za Hezonju. Prvi hrvatski strelac nakon ovih 10 minuta. Će sasvim sigurno i ostati Mario Hezonja. Jer sama je završnica prve četvrtine. Hrvatska može doći na samo minus 1. Hezonja će to i učiniti. Hezonja je pogodio. Još preostaje samo obraniti se. Ide lopta u sami kut terena, nije loša pozicija, ali nije loša ni obrambena reakcija Darija Drežnjaka, koji je to blokirao Drežnjak u ovoj situaciji. Nema prekršaja, kažu suci, nema promjene rezultata. Hrvatska 17, Poljska 18 nakon prvih 10 minuta.
Mario Kezanja na 8 poena, Zubac na 4, s druge strane Palcerovski na 9, 3 je dodao AJ Slaughter, svi ostali manje od toga. Gledamo najbolje trenutke iz te prve četvrtine. Gledamo što se tu sve događalo, kakve sve propusti, kakve dobre kombinacije hrvatske reprezentacije. Gledamo naravno i jednoga i drugoga nakon tih 10 minuta sa aktualnim polufinalistom Eurobasketa. Hrvatska je na minus 1. Na pravom domaćem terenu na parketu na kojem odrađuju i treninge hrvatski košarkaši. Na kojem se spremaju za taj kvalifikacijski turnir u Pireju, koji samo što nije krenuo. Ostaće Hrvatska još i provjera protiv Brazila za dva dana. Odiće sutra u ovoj istoj dvorani i Poljska i Brazil. Pravo okupljenje hrvatskih trenera Milićića, Petrovića i Sesara. Brane Ši Drežnjak i držat će visoku liniju na otvaranju ove druge četvrtine. Pod Cesar kao trener koji voli rotirati, koji voli čak i ako je to moguće ravnopravno raspodjeljivati minutažu svojim igračima. Neće to baš tako biti u reprezentaciji, jer to se hijerarhija zna, zna se poredak, zna se tko je tu što. Koji igrači vode ovu momčad gdje predvode Radovčić, Vraneš, Kezonja, Krušlin i Drežnjak, petorka Hrvatske. Na otvaranju druge četvrtine, u kojoj će prva lopta biti u našem posjedu. Kezonja će još jednom opaliti za tri, bez puno ustručavanja, bez puno razmišljenja, što nije od ovog pokušaja. Će Mazurčak krenuti na drugu stranu, Ponitka. Preozeo Vraneš, puno prostora za Mazurčaka, iskorišteno Đeva. Đeva i Vraneš, ide lopta u kut, Milićić je na šutu, Milićić je ovo strpao sa zvukom sirene. Prvi poen za momka rođenog u Hrvatskoj, koji igra u američkom NCAA-u i koji igra sjajno za Poljsku na ovim dosadašnjim testovima. Isto ime, isto prezime, naravno, kao i otac. Igračkim profilom bitno drugačiji. Igor Milićić bio playmaker. Njegov sin puni te visoke pozicije. Kezonja. Kezonja protiv Đeve. Kezonja. Kezonja sam. Će to prekršaj Đeve. Ne volimo vidjeti kada ovako se igrači važni poput Kezonje primaju za dijelove tijela, muče sa bolovima, jer svaki eventualni izostanak nekog od tih nositelja igre bio bi veliki udarac za Hrvatsku, koja će i ovako u ovom punom sastavu imati izuzetno težak posao u Pireju. Će to biti jedan pravi pothvat da bi se dokopala Hrvatska olimpijskih igara u Parizu. Oslobodio se Krušlin, primio tu loptu, predao za Kezonju još jednom. Kezonja prema Drežnjaku, Drežnjak je u kutu i Drežnjak je precizan. Nova hrvatska trica. Za novo smanjenje hrvatskog zaostatka na minus jedan. Ponitka u problemima, uspio se snaći, ali krade ovu loptu Kezonja, sjajna reakcija u obrani onda. Prekršaj na Radovčiću, neće biti nesportske, bit će osobna, obična osobna pogreška i bit će nastavak hrvatskog napada.
Mihalak je ovdje pokušao proći uz Marija Hezanju, ostao bez te lopte, orobljen. Dobio tri slobodna bacanja ovdje Krešo Radovićić. Nije ih naravno dobio. Ali zašto ne pokušati? Brežnjak spušta za Vraneša. Radovićić prema Vranešu još jednom. Hezonja, brzo ide lopta. Ima li prostora za šut? Ima, ako je taj šut sa 10-11 metara. Hezonja se ne libi uzimati i takve. Da sada ih baš i ne pogađa. Barem ne u ovoj današnjoj utakmici. Ponička. Mihalak će pogoditi za tricu. Odlaze ponovno Poljaci na plus 4. Hrvatska stalno u statusu lovca, pokušavajući dostići tu prednost. Doduše ne osobito značajno, evo novog dobrog šuta, evo nove trice. Još jednom ovoga puta Radovićić, sada već na 5 poena Krešo Radovićić. Vrlo dobra dionica u ovim njegovim minutama. I ponovno minus 1 za Hrvatsku, novog prekršaja prvog Hrvatskog u drugoj četvrtini. Ušli. Ostaće Krušlin u igri i dalje. Zajedno sa Radovićićem Drežnjakom. Sada drugim Drežnjakom, ali i Dankom Brankovićem. Imamo sada dakle potpunjenu cijelu 12-orku na parketu. Sve smo igrači hrvatske reprezentacije vidjeli već do sada u ovih prvih nepunih 13 minuta. Mateo Drežnjak će to izvući vani pa dati za Radovićića. Dario Drežnjak protiv Miličića. Dolazi brat u pomoć. A ponovno Mateo Drežnjak. Ima li prostora za prodor? Drežnjak ulazi pod koš, ali šta od ove realizacije, još će napraviti i prekršaj. Mateo Drežnjak. Hrvatska 23, Poljska 24. Niste predaha. Što je prilika da pogledamo? Kaže statistika, hrvatski šut čak i bolji na 50%, Poljaci na 44%. Šut za tricu identičan, 4 od 9 i jedni i drugi. Nešto malo bolji u skoku Poljaci. Cvetković u Opatiji, a tu još podosta slobodnih sjedalica, često su košarkaši gosti u ovom gradu, odnosno domaćini u ovom gradu, kako već to nazvati. Tako se možda najbolje, može i najlakše objasniti da ta razina interesa u ovom gradu za našu reprezentaciju. Bit će publike, bit će vruće u Pireju, sasvim sigurno i naoživat će se hrvatski košarkaši i takvih situacija. Ali ipak fokus na parketu, na zadacima koje za svakog od igrača ima Josip Sesar, trener koji je poznat po tome da vrti veliki broj akcija, da daje u svemu tome i podosta slobode svojim igračima. A to se pokazalo kao dobitna kombinacija prošlog ljeta na koje se stalno vraćamo, jer se stalno volimo sjetiti. A ovo je situacija u kojoj je Ponitka došao do novih svojih poena, odnosno do prvih svojih poena, jer nije se još upisivao u listu strjelaca Mateuš Ponitka. Bivši igrač Panathinaikosa, igrač koji je bio
jedno od otkrića onog Eurobasketa 2022. nakon kojeg je završio u Panathinaikosu. Novi prekršaj, ovoga puta na Filipu Krušlinu. Biti će to i četvrta osobna pogreška za Poljake u ovoj drugoj četvrtini. Što znači da su naši protivnici iskoristili bonus. A bit će to prilika i za novu promjenu. Balcerovski iz igre. Ligu se vraća sa brojem 15. Ovo je drugi poljski gorstav, Adrian Bogucki. Koji će se pozabaviti sada sa Dankom Brankovićem, našim centrom iz njemačkog Bajerna. Radočić za Darija Drežnjaka, koji će pokušati još jednom tricom. Sloter lovi tu loptu u svoje ruke. Onitka Juri Miličić ima dovoljno prostora da ovo ubaci i dobije još i slobodno dodatno bacanje. Danko Branković je napravio svoju prvu osobnu pogrešku. Vrlo zanimljive stvari pokazuje Igor Miličić. Gledamo na njega, naravno, isključivo kao na poljskog reprezentativca, jer to je odabir ovog mladića koji je rođen u Hrvatskoj, ali odrastao u Poljskoj uz oca. Igra trenutačno za University of Tennessee. U zadnjoj sezoni bio na 14 košara u prosjeku, u NCAA košarci. Vrlo ozbiljne brojke i vrlo ozbiljna uloga samim tim u poljskoj reprezentaciji. Šarić, Šarić ima slotera iza sebe, ali ima i pomoć koja je spremna. Mateo Drežnjak baca ovo u konstrukciju koša. Nedohvatljivo za Danka Brankovića. Poljaci su na plus 6. Hrvatska još nije ulovila ritam. U najmanju ruku, to možemo reći. U tečnosti u napadima, malo lakoće u izvedbi svega ovoga. Sa brojem 0 u poljskom sastavu ušao i Andrej Pluta. Ponitka protiv Mateja Drežnjaka. Vraća za Miličića Ponitka, tu je Šarić na njemu, ponovno Drežnjak sa Ponitkom, šut Ponitke iz okreta koji će ući. I odlaze Poljaci na ozbiljnijih plus 8, da je nešto ozbiljnijih, da najozbiljniji je prednost do sada. Jalen Smith, Smith prema Šariću, pokušat će Drežnjak za tricu, neće ni ovo ući, iscurila lopta iz obruča, još jedan put jure Poljaci preko Plute. Pa ponovno ista situacija kao malo prije, Ponitka protiv Mateja Drežnjaka. Pokušaj da se progura lopta do, tamo do ispod koša. Adrian Bogucki je ovo imao u svojim rukama, onda ostao bez te lopte. Ali nisu bez lopte ostali i Poljaci, nastavlja se njihov napad. Sloter. Još jednom je pokušaj asistencije prema Boguckom. Uspio polski centar to realizirati, pa će Krušlin povesti novi hrvatski napad. Traži poziciju Dario Šarić. Ne dopušta mu Miličić da to i napravi, odradi. Smith kratak sa svojom tricom. Stao je šut u ovim trenucima u potpunosti našim reprezentativcima. Teško dolazimo do poena na bilo koji način. Šarić će pokušati nešto sam kreirati. Krušlin. Lopta za Drežnjaka. Zubac ide leđima protiv Boguckog. Zubac je zabio. Koš će vrijediti. Bit će još i dodatno slobodno bacanje. Bravo za Ivicu Zubca. Lijepo rješenje. Centra LA Clippersa. Sudaru sa Boguckim. Inače, centrom Šljonska iz Vroclava. Ipak će sa tih 6 poena otići na 7. U ovim trenucima Ivica Zubac na 8 i dalje Mario Hezonja. Na 5 Krešo Radovčić.
Hrvatska na minus pet u ovim trenucima, odnosno na Poljsku, Slotter, Slotter će vratiti to na osam, novom tricom. I 15. kažem, već 9 punih godina poljski reprezentativac proslavio je 36. rođendan AJ Slotter, igrač Zaragoze. Drežnjak vraća, Mateo Drežnjak istom mjerom pogađa novu hrvatsku tricu, petu iz 13 pokušaja. I ponovno je Hrvatska smanjila svoj zaostatak. Slotter još jednom pokušava stvoriti višak, kreirati nešto za suigrače. Puta, puta ide na floater koji nije izveden kako je zamislio to poljski playmaker. Drežnjak traži Zupca još jednom. Bogucki se bori, ali ne može zaustaviti Zupca bez prekršaja, pa će dobiti naš centar dva slobodna bacanja. Ma, nešto više od 2,5 minute do kraja druge četvrtine. Plus 5 za Poljake. I prilika da se ta razlika još malo smanji. Mi smo se nauživali hrvatskih vodstva danas. Nove promjene puno rotiraju i jedan i drugi izbornik, što je i prilično logično. Evo nam ponovno i Darija Šarića u igri u kombinaciji sa Zupcem. Tu je i Hezanja, tu je i Smith. Tu je i Drežnjak sada kao peti dio, peti komadić te slagalice. U ovim trenucima vidjet ćemo tko će u ovoj konstelaciji snaga, u ovom sastavu, biti taj koji će prevoditi loptu, koji će organizirati napade. U svakom slučaju, Ivica Zubac je na 8 poena, jednako koliko ima i Mario Hezanja, a Hrvatska je smanjila zaostatak na minus 4. Puta prema Sokolovskom, Slotter. Sokolovski i Drežnjak, oslobodio se Sokolovski, ali nije uspio i pogoditi. Sada će biti treća osobna pogreška za Darija Šarića, koji se ljuti. Ali videli su suci, imamo kontakt sa Bogutskim. Vidjet ćemo ga i mi u ovoj situaciji, da malo odgurivanja Šarića. Vidjet će to osobna pogreška, sada i Hrvatska iskoristila bonus. Na nešto više od 2 minute od završetka druge četvrtine. Ljuti se sada Ivica Zubac. Ne sviđa mu se ova odluka da blokada na Voguckom bude okarakterizirana kao osobna pogreška. Gledamo još jednom. Možda smo subjektivni, ali dojam je da je Zubac u pravu u ovoj situaciji. Šteta je ovo zaustavljati, pogotovo kada je riječ o prijateljskoj utakmici. Prozborit će još koju o tome Zubac sa sucem Hadžićem dolje tamo pod košem. A Bogutki će pogoditi drugo slobodno bacanje. Prije nego što Hrvatska krene u svoj novi napad. Plus 5 je za Poljake. Šarić. Šarić ide sam. Šarić će ovo promašiti. A Zupcu lopta bježi iz ruke. I bit će na kraju, kažu suci, za Hrvatsku. Ili ipak neće. Ide kratki dogovor od sudačke trojke. Dogovor koji će dovesti do promjene te odluke, jer bilo je prilično očito da je Zubac posljednji igra ovom loptom i da je lopta za Poljsku. Pluta prevodi loptu preko centra, donosi u hrvatsku polovicu. Slotter kreira, a šutira Sokolovski. Srećom po Hrvatsku, šutira neuspješno. Minuta 43 do kraja. I dalje je ovo utakmica relativno malih brojki. Ne posebno razigrani i raspucani ni jedni ni drugi. Iako šutarski to i ne izgleda toliko loše. Poljaci na 42%, Hrvatska na 43% što se tiče šuta iz igre. Šarić, Smith. Smith se oslobodio, šutno i promašio Jalen Smith.
koji neće uspjeti ovo ni spasiti jer nagazi je tamo liniju igrališta. Jovan Smith. Momak iz Teksasa koji igra za Hrvatsku od 2022. Novi timeout pozvala je klupa Hrvatske. Postavit ćemo Josip Sesar. Kroz nekoliko rečenica još malo posložiti redove naše reprezentacije, još malo učvrstiti tu organizaciju igre koja nije danas baš blistava, međutim kažemo još jednom prijateljska utakmica usred priprema, jedan dana daleko od pravih izazova, još dovoljno vremena i za osvježiti se i za dovesti se u pravo stanje. Koševa za Marija Hezanju i za Ivicu Zupca. Pet je ubacio Radovčić, po tri dodali Šarić i oba brata Drežnjak. S druge strane kod Poljaka i dalje prvi strijelac Olek Balcerovski sa 9 koševa i sa 5 skokova u 100. I 3 ukradene lopte kod Balcerovski. Već do ove faze utakmice po 6 su ubacili Miličić i Sloter. 5 dodao Mihalak. Za ovih aktualnih 35-30 u korist Poljske, Sloter se oslobodio, odmah će opaliti Sloter, dobar šut, ali na kraju lopta za Hrvatsku jer je Sokolovski gurao u leđa Marija Hezanju, napravio svoju drugu osobnu pogrešku. Mihal Sokolovski i na ulasku u posljednju minutu druge četvrtine će to dva slobodna bacanja za Marija Hezanju. Potencijalno laki poeni, uvijek dobrodošli, pogotovo ovako kada se Hrvatska malo muči sa kreacijom u napadu, sa realizacijom također. Ovo puta precizan Mario Hezanja, prvi igrač sa dvocifrenim učinkom što se poena tiče večeras, 10 njegovih koševa. Šut 3 od 7 iz igre za Hezanju, trica 1 od 4. Uspio se podijeliti i već 5 asistencija Hezanja u ovom razdoblju. U ovom nepotpunom prvom poluvremenu. Sokolovski završio na parketu, Sloter zastao na sekundu. Bogucki čeka upravo Slotera. Krušlin radi ono što Krušlin i treba raditi, igrati sjajnu obranu. Hrvatski napad možda i za poravnanje. Hezonja juri, Hezonja ide do kraja, postavlja za Zupca koji će ovo zakucati čvrsto, autoritativno i atraktivno. 10 i njegovih poena. Zubac i Hezonja sami ubacili 20 i ostali skupa 14 u prvom poluvremenu. 15 je sekundi još do kraja druge četvrtine. Pluta drži tu loptu, Pluta smišlja, razmišlja. Smit je na njemu. Ostavlja Puta za Sokolovskog koji će opaliti, promašiti, ima li još vremena za posljednji šut. Teško se ovo može nazvati šutom. Uputio je loptu prema košu, Filip Krušlin nije pogodio. Završilo je 34 za Hrvatsku, 35 za Poljsku. Nakon svega rezultat čak i prilično dobar, jer imali su Poljaci u jednom minutu i plus 8. Imali i napad za plus 10, odnosno 11. Tako da ovih minus 1 u rezultatskom smislu izgleda dosta dobro. Hrvatska može bolje, naravno, ono što se igre tiče, što se dojma tiče. 44% šuta, odnosno na 38% Poljaka na kraju. 5 trica i za Hrvatsku i za Poljsku. U skoku nešto malo bolji Poljaci. U asistencijama situacija potpuno poravnata. 8-8, 10 poena, dakle Zupca, 10 Hezonje. S druge strane, Oleg Balcerovski na 9 poena. Zajedno smo ponovno na početku nastavka, da to da malo, do tada malo predahnemo.
Super. Još jednom lijep pozdrav, poštovani gledatelji Max Sporta. Ponovno smo u Opatiji, u dvorani Marino Cvetković. Pratimo prijateljsku utakmicu, pripremni ogled košarkaških reprezentacija Hrvatske i Poljske. Nakon prvih 20 minuta, nakon prve dvije četvrtine, vodstvo Poljaka 35-34. Nakon poluvremena koje nije obilovalo lepršavošću i sa nekakvom zaigranošću sa bilo koje strane, i dalje su teške noge. Vide se posljedice ovih priprema koje su iza jednih i iza drugih. Hrvatska reprezentacija okupila se prije nepuna dva tjedna u Zagrebu. Tjedan dana odradila tog uvodnog dijela priprema upravo u glavnom gradu Hrvatske, pa onda preselila u Opatiju gdje su se polako priključivali i svi ključni igrači, uključujući i kapetana momčadi Darija Šarića, koji je danas na tri ubačena koša na šutu iz igre 1 od 4. Skupio je i 2 skoka u 100. Darija Šarić, najbolji pojedinci hrvatske reprezentacije u prvih 20 minuta, Mario Hezonja sa 10 koševa i 6 asistencija, te Ivica Zubac sa također 10 ubačaja i 5 skokova u ovim trenucima. 5 pojena dodao je i Krešo Radovčić, po 3 još i Dario, odnosno Mateo Drežnjak, s druge strane Olek Balcerovski sa 9 koševa. Prvi strijelac kod poljske reprezentacije, dodao je tome i 5 skokova i 3 ukradene lopte Balcerovski, inače Panathinaikosa. Sloter i Miličić po 6, Mihalak 5. I to su ti glavni ljudi koji su povukli Poljake prema ovom vodstvu s kojim su završili tih prvih 20 minuta. Ali u vodstvu su Poljaci praktički cijelo vrijeme. Hrvatska stalno lovi za ostatak. Uspjela maksimalno smanjiti tu prednost u završnici prvog poluvremena. Pred nama je još 20 minuta. Gledamo Jeremija Sohana, igrača San Antonio Spursa, koji bi se trebao priključiti svojim suigračima već u sljedećim utakmicama, može čak i protiv Brazila u tom opatijskom testu. Josip Sesar daje posljednje upute Mariju Hezonji. Ucima dok traju posljednje pripreme za nastavak utakmice. Prve hrvatske pripremne utakmice u ovoj reprezentativnoj akciji, koja će, da ponovimo još jedan put, kulminirati od 2. do 7. srpnja u Pireju, kada će se igrati taj kvalifikacijski turnir za olimpijske igre. Trenutačno 15-orica igrača u sastavu predvodnika Sesara. Pokušamo još jednom, Goran Filipović danas izvan sastava zbog ozljede. Odlukom izbornika u rosteru za ovu utakmicu mislim Antonio Giordano i Boris Tišma. Još ranije otpali su Krešimir Ljubičić i Tomislav Buljan. Stane Poljaci odredili svojih 13 igrača koji su ovdje. Ovdje će jedan otpasti za turnir koji će Poljaci igrati u Španjolskoj, u Valenciji. U grupi su sa Finskom i Bahamima Poljaci. Oni drugi su Španjolci, Libanonci i Angolci. Hrvatska će pak na svom turniru igrati protiv Slovenije, Luke Dončića, Novog Zelanda. Kada još i bude li dobrih rezultata u toj prvoj fazi u skupini, boriti se za ostalim olimpijskim igrama sa najboljim iz ove druge skupine, koji su naravno domaćini Grci. Počelo je drugo poluvrijeme, počela je treća četvrtina. Za Hrvatsku Smith,
Kapusta, Zubac, Šarić i Hezonja koji pokušava ukrasti ovo prvu loptu, nije uspio, ali bit će ipak lopta za Hrvatsku jer je Igor Miličić prije ovog lijepog, atraktivnog zakucavanja iskoračio iz igrališta. I nakon tih prvih 14 sekundi kreću naši košarkaši u svoj prvi napad. Loptom u rukama Jalen Smith. Hezonja dolazi po tu loptu pa je odmah i ostavlja. Smith će ponovno tražiti Hezonju. Zubac je u dobroj poziciji. Prva osobna pogreška u drugoj četvrtini. Djelo je Andreja Mazurčaka. Ovaj kiseli osmijeh na njegovu licu govori da se neće baš složiti s tom sudačkom procjenom. U svakom slučaju 14 sekundi za hrvatski napad. Šarić, Šarić za tricu. Pogađa Dario Šarić drugi puta večeras. Drugi njegov ubačaj općenito. 6 poena za kapetana hrvatske reprezentacije. I Hrvatska vodi. Hrvatska je dobro otvorila ovaj nastavak susreta. Dugo nismo imali ovakvu situaciju da je Hrvatska u prednosti. Dobra obrana, dobra kontrola skoka. Smith je odmah odjurio prema napred, pa ono ipak zastao. Biće nova osobna pogreška za poljsku reprezentaciju. Dario Šarić se lijepo oslobodio ovdje Sokolovskog, ali prije toga bio prekršaj, pa će Hrvatski imati novi napad. Hezonja. Hezonja čuva hrvatski posjed unatoč propadanju u ovoj situaciji, odnosno gubitku kontrole nad loptom. Smith, Sokolovski, pa onda Šarić, Kapusta, kad se i njegov doprinos, Kapusta izborio novu osobnu pogrešku za Poljake. Balcerovski u ovoj situaciji nije mogao uloviti prebrzo Kapustu. Treću osobnu pogrešku već za Poljsku u minutu i 15 sekundi igre u trećoj dionici. Smith ostaje bez ove lopte, krade Sokolovski, lijepa reakcija poljskog beka. A Mazurčak, Mazurčak ostavlja za Miličića. Nije uspio Miličić doći do pozicije za šut. Ponitka, ponitka prema kutu, prema Sokolovskom koji će ući, a ne šutirati, ali kada uđeš pod hrvatski koš, tu je Ivica Zubac. Ovoga puta i prekršaj na Balcerovskom. Prekršaj za Jalena Smitha i to prekršaj broj 3 za hrvatskog Amerikanca. A sudci su procijenili da je to i bilo za dva slobodna bacanja koje će imati Lek Balcerovski. Sada je i on na dvoznamenkastom učinku što se poena tiče. Ova puta precizan Balcerovski. Hrvatska nema vodstvo, posljednje imala tamo još u petoj minuti utakmice nakon trice Darija Šarića. Prvo sljedeće također nakon trice Darija Šarića koji ima loptu u svojim rukama. Agresivni Poljaci ne dopuštaju da ta lopta ide jednostavno i lagano. Ovo je fantastična asistencija Borne Kapuste. Ide zahvala Ivice Zubca koji je zakucao to za svojih sada već ukupno 12 koševa. Gledamo još jednom Kapustu. No look pass, fantastično pronašao Zubca. Novi playmaker Splita. I majstor asistencija, naravno. To je najjača, apsolutno najjači dio njegove igre. Najjača njegova karakteristika. Zubac napravio drugu osobnu pogrešku. Biti će nova slobodna bacanja za Poljake, ovoga puta za Mateuša Ponitku.
9 od 10 slobodna bacanja za Poljsku, 7 od 8 za Hrvatsku. Poljska je na 6 koševa. Rezultat je ponovno na nuli, ponovno na početku. Hrvatska 39, Poljska 39. Kapusta može ovo progurati ipak do Šarića, dobro iskočio Ponitka. Šarić pokušava sam otići do kraja i provukao je nekako ovo Dario Šarić. Nije vidio ni koš valjda, ali provukao je loptu kroz mrežicu, bacio nove poene, došao do 8 koševa ukupno Dario Šarić. Pokušava je odgovoriti Poljaci tricom, ide Sokolovski. Ovo su prvi njegovi poeni, prvi ubačaj za Mihala Sokolovskog i novo vodstvo za Poljake, koji su ubacili svoju šestu tricu iz 15. pokušaja. Zubac uspio ipak doći do te lopte. Smith ima prostora. Smith će ubaciti za svoje prve koševe i za novo vodstvo Hrvatske. Sada smo kao na klackalici. Malo vode Poljaci, malo Hrvati. Ponitka ide do kraja i on neće biti ništa od ovoga. Lovi Zubac, još jedan skok. Njegov sada već šesti. Kapusta, ništa od šuta. Zubac! Nova asistencija za Bornu Kapustu. Novi lijepi ubačaj za Ivicu Zubca. 14 njegovih koševa. Uz tih šest već skokova. Isporučuje apsolutno Zubac ono što se od njega očekuje. Ponitka progurao tamo za Putu, koji je prošao kroz hrvatsku obranu i položio za svoje prve poene. Međutim, sada neće biti promjene po pitanju momčadi koja vodi. Hrvatska i dalje na ovih plus 1, može li na plus 4, može. Borna Kapusta se razigrao nakon ove dvije asistencije. Došao i do prvih svojih poena Kapusta. Onu dionicu u prvom poluvremenu nije odradio baš na najvišoj razini. Sada u drugom, puno bolji, puno uspješni. Zubac lovi još jednom, može Sokolovski do te lopte. Borna Kapusta će dobiti dva slobodna bacanja ovdje, jer je Poljska već iskoristila bonus. Ipak ne, ništa od toga. Sada se to tek dogodilo. 5 minuta, 5 sekundi do kraja treće četvrtine. Hrvatska ima plus 4. Hrvatska ima loptu u svojim rukama. Šarić čeka Kapustu da dođe po ovu loptu. Kapusta će sada dobiti slobodno bacanje, jer ovdje je prekršajna ova osobna pogreška. Još jednom puta. I Borna Kapusta na liniji slobodnih bacanja. Borna Kapusta, dva bacanja. Omak iz Koprivnice, koji je dugo čekao da dođe njegovo vrijeme. Sada sa 27 godina, standardni reprezentativac. Prošle sezone igrač studentski centar Derbija. U sljedećoj sezoni igrač Splita u žutom dresu splitskog sastava. 5 koševa za Kapustu, plus 6 za Hrvatsku na polovici treće četvrtine. Puta sjajno pronalazi još jednom Balcerovskog, koji se ponaša danas u skladu sa svojim renomeom. U porazu 78-73 od Grčke u petak. Pogotovo su dobro funkcionirali Balcerovski i AJ Slaughter u nekim dijelovima utakmice. U međuvremenu ostala bez ove lopte.
poraženi su dakle Poljaci u Grčkoj, na terenu na kojem će Hrvatska igrati svoj kvalifikacijski turnir. I to bez braće Antetokounmpo, bili su Grci bez još nekih igrača. Jako puno problema sa ozljedama za grčku reprezentaciju. Problemi su ovdje i za Poljake u njihovom napadu. I će to istek napada. Mirno se namjestio Ponitka kao da se ništa ne događa. Stavio u tricu, ali neće vrijediti. Jer isteklo je vrijeme predviđeno za napad. Hrvatska ima ponovno loptu u svojim rukama. Hvala i Mladiću koji je popravio mrežicu na ovom na desnom košu. Kapusta Hezanja i Zubac kojeg čeka Balcerovski. Ozbiljan centarski obračun. Smith ne može pogoditi ovo. Ne koristi sada Hrvatska dva uzastopna napada. Ponitka ide do kraja i dobit će novu osobnu pogrešku. Mateusz Ponitka. Zubac ga pratio do kraja i napravio treću osobnu pogrešku. I što je ovdje izmigolio Ponitka Zubcu. I dobio dva slobodna bacanja od kojih je prvo realizirao. Ponitka, 7 koš. Ostaje na 7 poena. Mateusz Ponitka. A Borna Kapusta organizira novi hrvatski napad. Kod Darija Šarića. Kapusta. Udvojen Kapusta. To znači da negdje ima prostora kojeg će iskoristiti Ivica Zubac za nove svoje poene. Još i dodatno slobodno bacanje dobit će Zubac. Mihalak je čini se taj koji je napravio prekršaj u ovoj situaciji. A to još jedan put. E sad je li suđeno Mihalaku ili Balcerovskom. U svakom slučaju Zubac ubacio, realizirao ove poene i dobio dodatno slobodno bacanje. To je također realizirao, pa je tako došao na 17 koševa već Ivica Zubac. Zaista sjajna partija našeg centra, pogotovo u ovom nastavku utakmice. 7 njegovih poena u 6,5 minuta treće četvrtine. I trenutak za predah. Umjesto njega na parketu je Dario Drežnjak. Snižena petorka, lopta ukradena. Hezonja će odmah šutirati. Hezonja će i pogoditi. Prvi njegovi poeni u trećoj četvrtini. I sada će Igor Miličić morati pozvati minutu predaha jer Hrvatska je otišla na ogromnih plus 9. Sada to već sve puno ljepše, puno lepršavije i učinkovitije izgleda. Možda su i neki šuteri koji u prvom poluvremenu baš i nisu ulazili. I odmah se vidi to i na rezultatu. Hrvatska ima daleko najveću prednost u današnjoj utakmici. Plus 9. Polufinalista posljednjeg europskog prvenstva. Na 55% je hrvatski šut iz igre, na 39 sada već pali Poljaci. 8 od 18 hrvatska trica, 6 od 16 šutiraju za 3 Poljaci. Što se tiče izolirano ove treće četvrtine, već 22 koša Hrvatske, 12 poljskih poena. Što će reći da je Hrvatska već sada zabila 5 poena više nego u prethodne dvije četvrtine. A do kraja još pune 3 minute. Dževa. Sokolovski protiv Smita. I još jedan uspješan prolazak od Balcerovskog, ali ne i uspješna realizacija. Lopta je iscurila.
i došla do Kezonje na drugoj strani, a Kezonja je promašio otvoreni šut. Šteta što i ovo nije ušlo, što se nije još malo nastavila ta produžila serija. Kezonja za tricu šutira 2 od 6 sada, a Balcerovski je napravio prekršaj, kažu suci, u napadu. I to na upornom, čvrstom Dariju Drežnjaku. Četvrta osnovna pogreška je ovo za Oleka Balcerovskog. A do kraja još 12,5 minuta. Neće to naravno posebno uzrujati nekoga ovdje u dvorani, jer će, kažemo, o prijateljskoj pripremnoj utakmici. Međutim, to ne znači da Balcerovski nije završio na klupi. Smith traži Kapustu. Šarić se bori za poziciju, izborio se za poziciju, a onda i za dva slobodna bacanja, jer Pluta je napravio novi prekršaj i imao druge. Visinom i u svakom drugom smislu inferiorni Pluta u ovoj situaciji. Šarić na 8 koševa, uz to ima i 3 skoka. Bez iti jedne asistencije danas Dario Šarić. Evo nam sada i Tonija Nakića, posljednjeg kojeg nismo vidjeli danas još. Očekivalo se možda i ponešto više minuta za njega. Međutim, tako postoje i druge provjere. Tako postoje ove minute koje će Nakić dobiti kao priliku za dokazivanje igrača španjolskog Breogana. Šariću među vremenu dolazi na 10 koševa. Već imamo trojicu dvocifrenih po pitanju poena, a imamo i dvocifrenu prednost prvi put na utakmici. 58, 47 plus 11 za Hrvatsku. I Poljaci u napadu. Mihalak će potegnuti za tricu i pogodit će Mihalak. Elegantno, lijepo. Za prekid ove hrvatske serije koja se sada lijepo protegnula. I odbila Hrvatsku na sigurno visoko vodstvo. Šarić prema Drežnjaku. Drežnjak ipak šutira sam. Šarić lovi tu loptu u napadu. Ne može i pospremiti u obruč. Pa će jurnuti Poljaci preko Plute na drugoj strani. Odmah ide novi šut za tricu i još jedan put Mihalak povezao dva šuta izvana, došao do 11 poena i smanjio, da ozbiljno smanjio tu hrvatsku prednost, koja više ne samo da nije dvoznamenkasta, nego je pala na plus 5. Dva sjajna šuta Mihalaka. Još jedan vrlo zanimljivog igrača u tom poljskom prostoru. 30-godišnjak koji igra u Grčkoj za Pauk iz Soluna. Dobar posao, dakle i naša sudačka trojka. Bez posebnih trzavica. Kao što i priliči na ovakve utakmice, jer su neke druge stvari ipak velikamo važnije. Ostaje zapisana, dakle, ta 28. minuta utakmice u kojoj je Hrvatska imala tih 58-47. Najveću prednost do tog trenutka na utakmici. Će li tako i ostati, tek ćemo vidjeti. Prema na još završni dio ove utakmice, posljednja četvrtina, ali prije toga i posljednje dvije minute ove treće dionice, koju je sada u ovoj posljednoj fazi bilježio Mihalak sa dvije vezane trice. Za dva pogođena šuta koja su prepolovila hrvatsku prednost. I sad smo na tih Hrvatska 58, Poljska 53. Borna Kapusta će povesti novi hrvatski napad. Nakić ostavio za Kapustu, pa ponovno Nakić. Kapusta pokušava proći sam, dobit će prekršaj, dobit će dva slobodna bacanja Borna Kapusta. Vrlo inteligentno, vrlo lukavo.
živa već. Na 4 osobne pogreške, 4 ima i Balcerovski. Vrlo agresivni Poljaci, vidi se to i po tom broju osobnih pogrešaka, po broju igrača opterećenih u tom smislu. Korna Kapusta je na 7 poena. Ima uz to i već 5 asistencija. Bolje od njega jedino Mario Hezan, koji je upisao 7 dodavanja svojim suigračima. Miličić, Smit je na njemu. Nakić protiv Mihalaka. Nakić prati Mihalaka, lopta završava u kutu. Dživa je pokušao za 3, ništa od toga. Dobro izrađen šut, ali nema preciznosti na kraju. Malo je previše sada želio Borna Kapusta i pametan prekršaj za Darija Drežnjaka, s obzirom da je pola minute do kraja ove četvrtine, s obzirom na to da Hrvatska nije bila u bonusu u ovim trenucima. A Borna Kapusta je doznao i što izbornik Cesar misli o ovoj njegovoj posljednjoj akciji, o posljednjoj odluci. Poznaju se godinama, Josip Cesar praktički zadužen za, odnosno najzaslužniji za košarkaški razvoj Borne Kapuste, zajedno u Gorici, zajedno nakon toga i u Ciboni. Zajedno i sada u reprezentaciji. Vučić ipak dobio 2 slobodna bacanja, oba i realizirao, pa će Hrvatska krenuti u svoj posljednji napad u ovoj trećoj četvrtini. To je u rukama Jelena Smita. Nakić prolazi u pomoć, Drežnjak ide do kraja, ide do kraja Dario Drežnjak, ljuti se tamo Miličić na poljskoj klupi. Zadovoljan Josip Cesar, zadovoljan Dario Drežnjak sa svojim novim poenima. Još od one trice nije postizao košove Drežnjak, sada u završnici. Treće četvrtine, došao na 5 koševa Drežnjak, znači još i dodatno slobodno bacanje. Ide na predak Dario Šarić. Teško je ovdje procijeniti na koga je točno ljut Dario Šarić. U svakom slučaju Mateo Drežnjak umjesto njega u igri. A Dario Drežnjak dolazi do 6 poena i odvodi Hrvatsku ponovno na značajnih plus 8, 7 je još sekundi do kraja. Ponitka će sam to rješavati ovim pokušajem za 3, nema prekršaja, nema ni koša na kraju. Krušlin je završio tamo na parketu, Balcerovski traži pogledom objašnjenje od sudaca. Eto, sve bi tu trebalo biti jasno. Hrvatska, dakle, na plus 8 nakon ove treće četvrtine. 29 poena ubacila je Hrvatska u ovih 50 minuta. 20 Poljska. Što će se tu dogoditi? Hoće li biti još nekakve promjena? Hoće li biti ovo ipak osobna pogreška na Krušlinu ili što su tu vidjeli suci? Oni najbolje znaju što uopće gledaju, što promatraju kod naših tekničara. Traje i dalje ta provjera. Isteklo je već vrijeme, će li se vraćati i ponuka desetinka. Poznat ćemo se vrlo brzo. Teška verzija vara, ponovno pogonu. A odluka suca Tačića bit će sljedeća.
je na broj 3 ovdje počas do Sudac Kazić. I objašnjenje izbornik Disasaru. Znači objašnjenje i poljskom izborniku Miričiću. I na kraju će to biti da, ipak dva slobodna bacanja za Filipa Krušlina. Vrijeme je, pretpostavljamo, isteklo. Će Krušlin priliku doći do svojih prvih poena. Da, peta osobna pogreška za Oleka Balcerovskog, koji će propustiti zadnju četvrtinu i završiti utakmicu sa ovih aktualnih 13 koševa, 8 skokova, 3 ukradene lopte. Jedna vrlo dobra partija Aleksandra Balcerovskog za nepunih 19 minuta na parketu. A Filip Krušlin će ovdje ubaciti prvo slobodno bacanje. Drugim će imati priliku i zaokružiti ovu hrvatsku prednost na plus 10. Neće se to dogoditi, ipak ostaje na jednom poenu Krušlin. Nije bilo vremena čak ni za uputiti šut. Dakle, završava treća četvrtina. Rezultatom 64 na kraju za Hrvatsku, 55 za Poljsku, plus 9 rekordnih plus 11. Imali smo 2 minute i 5 sekundi daleko od isteka treće četvrtine. Na 17 koševa je Ivica Zubac, 8 skokova, uz to skupio je hrvatski centar, 13 ubačaja za Marija Hezonju, plus 7 asistencija, a Dario Šarić je svojih 10 koševa dodao još i 4 skoka. S strane Balcerovski, koji je napravio 5 osobnih pogrešaka na 13 koševa. Mihalak mu se priključio sa one dvije vezane trice sa šutom za 3, ukupno 3 od 4 na 11 poena ulazi drugog strelca poljske reprezentacije. Osam od 20 je hrvatska trica, 8 od 19 šutiraju za tricu Poljaci. Jedni i drugi na vrlo pristojnoj razini u tom statističkom pogledu. Ukupno hrvatski šut ipak je kudi kamo bolji. Jer ukupno je Hrvatska na 52% šuta, Poljaci na 39% na nešto slabijim brojkama, što se jasno očitovaju u rezultatu u ovom trenutku uoči ulaska u posljednjih 10 minuta. Na početku smo posljednje četvrtine, 64-55, vodi Hrvatska. Na kraju, kad sve sublimiramo, u trećoj četvrtini 30-20 za Hrvatsku, čistih plus 10. Čime je jasno nadoknađeno onih minus 1 sa poluvremena. Hrvatska sada već neko vrijeme u vodstvu, u kontroli ove utakmice. Smith će šutnuti jedan težak šut za Jevina Smitha, ali uspio ubaciti hrvatski Amerikanac. Ponovno je Hrvatska na plus 11. Ponovno i poljskog Amerikanca, AJ Slotera s druge strane. Mihalak Sokolovski krade Smith, odnosi tu loptu i bit će to mirno polaganje za Jevina Smitha. 6 koševa za njega. Hrvatska je na rekordnih plus 13. Pokušaj još jednom Poljaka koji se ne može nazvati izrađenim. Time teško je to i realizirati. Hrvatska se još jednom obranila. Hezonja traži Zubca, ali premekana je bila ova lopta. Lak plijen za poljsku obranu. Ponitka ima ispred sebe upravo Hezonju. Pa ga preuzima Drežnjak. Ponitka ulazi prema košu. Daleko od cilja. Ova lopta završila Hezonja, dobio asistenciju od Krušlina. Hezonja dobio priliku da dođe do 15 koševa u ovom trenutku.
I da, Hrvatska ode na plus 15. Sve se u ovom drugom poluvremenu razvija po scenariju kojeg je i zamišljao i tražio Josip Sesar. 70-55, rezultat kod kojeg Igor Miličić mora pozvati minutu predaha i pokušati biti glasniji od taktova glazbe u dvorani Marina Cvetkovića u Opati. Ovaj stožer Josipa Sesara, ali njegovi prvi suradnici Ivan Perečić, Bariša Krasić i Ivan Tomas. Jedna vrlo zanimljiva trenerska ekipa, zanimljiva trenerska postava. Josip Sesara ljudima od povjerenja, kolegama kojima vjeruje, kojima, koje poznaje godinama i kroz igračku karijeru, i kroz trenersku. S druge strane, Igor Miličić u Poljskoj još od 1999. Momak iz Slavonskog Broda došao kao mladi igrač tada u Poljsku. Proveo je 4 godine u međuvremenu na nekim drugim adresama, u nekim drugim državama. Ali osim toga, kompletno vezan uz Poljsku, Miličić cijelu svoju praktički trenersku karijeru uspio ovo Dario Drežnjak dostići. Pobjegla lopta iz ruku. Nije bilo ni idealno dodavanje. Marija Hezan je u ovoj situaciji ostao Hezonja na 7 asistencija. Ostao Drežnjak na 6 poena. Ponitka protiv Hezonje. Igorovski u pomoć. Ponitka se oslobodio. Došao do šuta. Ali došao je i Ivica Zubac do svog 9. skoka. Još jedan ga dijeli od double-double učinka. Zubac i De Sam. Teška je ovo bila situacija. Sam sebi je otežao Zubac, a onda Ponitka iskusno s druge strane pričekao da prođe Hezonja. Nije dovoljno blizu bio ni Dario Drežnjak. Poeni za Poljsku. Prvi u ovoj 3. četvrtini. Hezonja pokušava Zubac doći do novog skoka. Nije uspio uloviti tu loptu u naš centar. Više od 7 minuta do kraja zadnje četvrtine. Sloter pokušava s ovom dugom dvojkom, ali ništa neće biti ni od toga. Smith pronalazi Krušlina, će potegnuti za tricu. Zato je ostalo mi tu da uzme šuteve koje bi trebalo uzeti. Ponitka ne može pogoditi, malo je pao ritam utakmice ovim trenucima. Naši igrači kao da i nemaju ništa protiv toga da se igra nešto uspori. Poljaci dojam je pomalo posustali sa energijom. Hezonja ne može ovo pogoditi, bit će prekršaj za Sokolovskog. Ponovno se ubacio tamo sjajno Dario Drežnjak ispred poljskog branića. Osobna pogreška. To četvrta već za Sokolovskog. Se da jest u svakom slučaju Poljaci na 3 osobne pogreške u ovoj zadnjoj četvrtini. Hrvatska i dalje bez iti jedne osobne pogreške. Toni Nakić je ponovno u igri. Drežnjak će progurati to nekako do kapuste. Kapusta gurnuo lijepo još jednom za Zubca, onako u svom stilu, ali bio je prekršaj označen već prije toga. Poljaci iskoristili bonus. Ja
Nema ni Šarića, nema ni Smita, nema ni Hezonja na parketu, samo je Zubac od tih naših ključnih igrača, možemo se tako reći. I upravo Zubac je došao do novih poena, 19 njegovih koševa, 9 skokova. Sloter je sačekao Krušlina, Krušlina napravio prvu hrvatsku osobnu pogrešku u zadnjoj dionici. Što manje od 6 minuta do kraja. Hrvatska je na plus 15, Hrvatska ima sigurnu prednost. Ali opet ćemo ponoviti, rezultat nije ovdje apsolutno primaran. Ali naravno, lijepo je uvijek pobjediti, lijepo se pobjedama pripremati za ono što čeka Hrvatsku. Slotter se digao, pogodio, 9 njegovih koševa. Lijep šut za 35-godišnjeg Amerikanca. Nakić, Nakić pušta za Drežnjaka, nova osobna pogreška i... je peta osobna pogreška ukupno za poljsku reprezentaciju. Će Bogucki na kupu tu od izbornika Miličića. Krušlin. Kapusta sa 7,5 metara. Što od toga, Kapusta zaustavio Mazurčaka. Prekršaj. Treća osoba pogreška za Kapustu. Mazurčak će izvesti ovu loptu. Drežnjak će u međuvremenu napustiti igru. Dario Drežnjak, da budemo sasvim konkretni. Posle njega ponovno Dario Šarić. To dolje na Dživi. Sloter. Miličić. Ide lopta Makutu. Pa Dževa ponovno pokušava. Ništa nije ovoga puta. Lovi 10. svoj skok Ivica Zubac. E sada je Zubac na double-double učinku, a Borna Kapusta je došao do svog 9. koša uz 5 asistencija koje je također skupio. Dobar napadački doprinos Kapuste u drugom poluvremenu. Svih 9 poena ubacio je u trećoj i četvrtoj četvrtini. Sloter postavlja za Miličića. Miličić se oslobodio, došao do šuta, ali nije to bilo dovoljno dobro izrađeno. Može li Krušlin s druge strane pogoditi? Može, i odvesti Hrvatsku na plus 17. E sad je to najveća prednost. Sjajno igra Hrvatska. 15-5 u ovoj četvrtoj četvrtini i sada još i prekršaj u napadu. Samo za Miličića, čini se. Rezultatski fantastično drugo poluvrijeme, što se igre tiče, naravno, također puno više razina nego što smo gledali u prvom poluvremenu. Je ovo internacijna, u ovoj samo izolirano u četvrtoj četvrtini. I novi napad za Hrvatsku za pokušaj dolaska do nove rekordne prednosti. Šarić ide za tricu, Šarić ima problema sa šutem određenim danas, određenih problema danas. Ubacio je Šarić 10 koševa, ali za to je potrošio sad već 8 lopti. Trica 2 od 4. Oba ta promašaja bila su otprilike ovakva. Novi pokušaj Poljaka. Evo šut za tricu Prmišlava Žornjerovića. Ništa ni od toga neće biti. Kao što kaže sa zvučnika Miša Kovač. Kapusta vodi novi napad Hrvatske. Kapusta ostavlja za Nakića. Ponovno je u igri Danko Branković. A lopta je sjajno poslana prema Toniju Nakiću. Bravo za Bornu Kapustu. Bravo za Tonija Nakića.
prvi njegovi poeni večeras. Šesta Kapustina asistencija. Pokušavaju Poljaci to progurati do Milićića, ali on je zakoračio izvan igrališta još jedan put. 10-9-60. Raste hrvatska prednost. Sve ljepše to izgleda. Ćemo za one koji su se nešto možda kasnije uključili u prvom poluvremenu. Poljska imala i plus 8. Dominirala, nekako diktirala ritam te utakmice. Hrvatska stalno lovila taj zaostatak. Međutim, već od prvog hrvatskog napada u drugom poluvremenu i one trice Darija Šarića. Sve se nekako okrenulo i preokrenulo. A sada će Toni Nakić imati priliku sa dva slobodna bacanja odvesti Hrvatsku i na više od 20 koševa prednosti. Zaista dominacija hrvatske reprezentacije u drugom poluvremenu. Čeva je napravio petu osobnu pogrešku. Još jedan igrač koji mora napustiti igru u poljskim redovima. Oleg Balcerovski je to morao učiniti već tamo sa istekom vremena u trećoj četvrtini. Nedavno je potpisao Nakić novi ugovor sa španjolskim Brogenom. Ostaje na istoj adresi. Nastavlja svoj put krilni igrač iz Šibenika koji je prvo bacanje ubacio, drugo nije. Prednost zaokružena na plus 20. Ali kratko bi to vijeka bilo. Bogucki ubacio svoje prve poene. Neće ući ova Nakićeva trica. Kome prekršaj ovdje. Radočić se vratio u hrvatsku petorku. Još poneka minuta za njega. Dobra njegova partitura u prvom poluvremenu. I napadački i obrambeno. U izostanku Gorana Filipovića iskoristio svoje minute na parketu. Krešo Radovčić, Miličić za Žolnjerevića. Onda Mažur, kako je lijepo ovdje prebacio Brankovića. Mažur čak dolazi do... Da li su to zaista njegovi prvi poeni? Da. Izgubljena lopta Radovčića. Vuče Mihalak na drugu stranu. Halak će to i realizirati. Prvi njegovi poeni u četvrtoj četvrtini. Vezali su sada dva dobra napada Poljaci. Vezali i 6 poena. U zadnju minutu Hrvatska je u tom razdoblju bez ubačaja. Pa je ova prednost sada i značajno smanjena. Sa onih rekordnih plus 20. Radovčić na Drežnjaku. Branković će šutnuti iz velike udaljenosti. Nije uspio pogoditi Branković. Ulovio Mateo Drežnjak pa predao za Krušlina. Krušlin ima na drugoj strani Radovčić, ali ne može ta lopta čisto doći do njega. Mihalak presekao ovo dodavanje, malo zakomplicirao stvari. Radovčić traži kome ubaciti, ponudio se Branković, pa onda Mateo Drežnjak koji će morati šutirati jer istek je napada. Bile su preostale još 2 sekunde do isteka ove hrvatske akcije. Bogucki će biti fauliran prije nego lopta istigne do njega jer svjestan je Mateo Drežnjak da teško može izdržati čovjeka od 215 cm i debelo više od 100 kg. Mazurčak izvodi tu loptu, pronašao je rješenje i pogodio još jednom Mihalak, ovoga puta za 2. Ili je to ipak bilo za 3.
će lopta biti za Hrvatsku. Sada se hrvatski napad. Ipak šut za dva. Ispravljeno i na semaforu. Povjerovali smo službenom spikeru. Međutim, ovoga puta su njegove oči pogrešno vidjele. Hrvatska dobila još dva slobodna bacanja. Danko Branković će na liniju slobodnih bacanja. Danko Branković za sada sa prilično skromnom minutažom u današnjoj utakmici. Bez koša i dalje. On i Ivan Vraneš, jedini naši reprezentativci koji su do ovih trenutaka bez iti jednog ubačaja. Sada je Vraneš ostao sam u tom smislu. Nešto više od 4 minute na parketu. Branković. I oba pogođena slobodna bacanja za njega. Prekida se ova poljska serija od 8-0. 40 sekundi još do kraja utakmice. U Opatiji ide novi pokušaj tamo Mihalaka koji se fino raspucao. Ovoga puta ipak ništa od toga. Radovčić predvodi jedan od posljednjih hrvatskih napada. Možda čak i posljednji. Dolazi Branković u pik igru. Radovčić upravo preko Brankovića uspio ovo riješiti, ali nema ubačaja, nema koša. Mihalak će ostaviti dalje, pa će doći lopta na kraju do Miličića. Hoće li tu biti uopće pokušaj realizacije? Šutno je za tricu, reda radi Igor Miličić, a za to vrijeme Igor Miličić, njegov otac i trener, odnosno izbornik, čestitat će Josipu Sesaru na pobjedi Hrvatske 82-68 u prvoj provjeri naše košarkaške reprezentacije ovoga ljeta. Prvo poluvrijeme onako solidno, iako pomalo uspavano, završilo sa vodstvom Poljaka plus jedan u drugom poluvremenu. U preostale dvije četvrtine Hrvatska apsolutno dominirala, napravila prednost od plus 15, već u toj trećoj četvrtini zapravo odradila ključni dio posla naša reprezentacija sa 30 ubačenih poena. Na kraju Ivica Zubac, prvo ime ove utakmice sa double-double učinkom, 19 koševa i 10 skokova. Mario Hezonja ubacio 15 koševa, dodao tome i 7 asistencija. Borna Kapusta kao treći čovjek, možemo slobodno reći, sa 9 koševa i 6 asistencija. 10 poena ubacio je Dario Šarić, skupio i 4 skoka. S druge strane, kod Poljaka, unatoč tome što je propustio posljednju četvrtinu, prvo ime Olek Balcerovski sa 13 koševa i 8 skokova. 15 koševa ubacio Mihal Mihalak. Međutim, sve to skupa nije bilo dovoljno Poljacima da izbjegnu ovako, pa prilično čak i uvjerljiv poraz, kako smo neki dan u Grčkoj protiv Grka, na minus 5, danas ovdje na minus 14. Hrvatska će ponovno igrati za dva dana, potom će biti Brazil Ace Petrovića. Brazil kojeg je doveo Ace Petrović ovdje u Opatiju. Igraće i Poljaci protiv Brazilaca sutra. Dakle, bogati košarkaški dan je u iščekivanju onoga što slijedi, a to je turnir kvalifikacija za olimpijske igre u Pireju od 2. do 7. srpnja. Hvala vam što ste bili s nama, poštovani gledatelji. Vjerujemo da ste uživali u predstavi koju je pružila hrvatska reprezentacija. Do neke sljedeće prilike, lijepom pozdrav i ugodan ostatak večeri. Hrvatska.